Prva je dekada 7. mjeseca i nalazim se u glavnom listopadnoj šumi okružen grabom, hrastom i jelom. I u šumi ima nešto gljiva, ne kao inače što sam očekivao, ali najmanje vrganja. Ipak, danas ćemo pažnju posvetiti jednoj gljivi koja je tipična za ovaj mjesec i već kraj lipnja, inače ljetna gljiva. Gledajte kako lijepo narandžasta. Neki ljudi je ne poznaju do kraja, ali vjerujem da će je sada upoznati. To je naime gljiva koja se zove znanstveno Lactarius volemus. Lactarius znači da spada u mliječnice i kao i, dakle, želim reći sljedeće, spada u rusulacee, kao i rusule, krasnice. Tipična je po tome što kad ju zarežemo, pušta bijelo mlijeko. Naime, to je sve, samo ne mlijeko. To mlijeko nije gorko, niti ljuto i to je jedna od, ajmo reći, tri vrste Lactariusa ili mliječnica koje imaju bijelo mlijeko i smiju se jesti. Naime, što više, ova gljiva se zove narodno presnac i može se jesti prijesna, to jest sirova. Međutim, kad ju jedemo sirovu u šumi da bismo utažili žeć i glad, osjetit ćemo jedan fini okus lješnjaka. Ali moram priznati da se pomalo izlažemo opasnosti od, recimo, miše groznice. Zato je ipak gljive bolje termički obraditi prije upotrebe. Njen klobuk je, kao što vidimo, narandžasti. Stručak nema nikakvog vjenčića. Listići su prirasli uz stručak i lagano, lagano se spuštaju niz stručak. Ako bismo puno dirali tu gljivu, prsti bi nam postali smeđi, kao što i ona po smeđi na mjestu dodira. Vidimo. I ostavila bi jedan neugodni miris, pomalo na ribe. To je, dakle, kao što smo već rekli, jestiva gljiva. Nije prve, recimo, kategorije jestivosti, ali se može i dinstati i na roštilju pripremiti i tako dalje. Vrlo je česta i često nas razveseli, dakle, u šumi. Inače, od takvih Lactariusa koji su najbolji za jelo, najbolji su oni čije mlijeko, recimo to pod navodnicima, je narandžaste boje, boje mrkve, krvi ili vina. Takvih ima jedno 6 vrsta. Njih nalazimo obavezno u šumama četinjača i obično u pred kraj ljeta, odnosno jesen. To su Lactarius deliciosus, Lactarius deterimus, Lactarius salmonicolor, Lactarius sanguineus, Lactarius semisanguineus i tako dalje. Eto.
Ovo je, dakle, naš presnac, ili u Bosni ga zovu sirogris, a znanstveno Lactarius volemus.